Dobar dan, moje ime je Davor Rožac. Sa mnom je danas paraolimpijac judaš Franc Kračić i pozivam vas da uhvatite formu s nama i sa Hrvatskim paraolimpijskim odborom. Vježbanje je naročito bitno za slijepe i slabovidne osobe, prvenstveno zbog toga što im pojačavamo motoričke sposobnosti koje su im bitne za normalno funkcioniranje u životu. Najviše se baziramo na ravnoteži, zbog toga što je ravnoteža jedna od najvažnijih stavki kod slijepih slijeplih osoba koja je oštećena i koju moramo pojačati da bi spriječili ozljede koje se javljaju prilikom padova, odnosno gubitka ravnotežnog položaja. Danas ćemo raditi vježbe za slijepe i slabovidne osobe. Izabrali smo set vježbi koje su pogodne za početnike i za sportaše za nekakvu bazičnu pripremu. Vježbe smo podijelili u 4 seta: zagrijavanje, razgibavanje, jačanje i istezanje. Lagano hodamo u mjestu, na prstima. Hodamo na petama. Na vanjskom vidu stopala. Na unutarnjem vidu stopala. Podižemo koljena. Podižemo pete. Dobro. Lagano trčimo, znači niski skip u mjestu. Koljena visoko. Pete visoko. Dobro. Radimo lagane poskoke u mjestu. Idemo prvo jumping jack. Dobro. Radimo klackavice, to tako da ćemo staviti desnu nogu naprijed, lijevu ruku gore i znači naizmjenično mijenjamo desnu nogu, lijevu ruku i lijevu nogu, desnu ruku. Dobro. Idemo na vježbe razgibavanja. Stavit ćemo ruke na kukove. Kružimo glavom u jednu stranu. Sve vježbe radimo po 10 ponavljanja. S tim da ćemo raditi 5 ponavljanja u jednu stranu, 5 u drugu. Idemo u drugu stranu. Možemo na moje brojanje. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro, sada znači okrećemo glavu lijevo-desno, pogled u stranu preko lijevog i desnog ramena, također 10 ponavljanja na moje brojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sada povićemo glavu naprijed natrag, pogled prema dolje, odnosno pogled prema gore, također na brojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro. Idemo na razgibavanje ruku i ramenog pojasa. Prvo ćemo, znači kružimo sa desnom rukom prema naprijed. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo prema nazad. 1, 2, 3, 4, 5. Lijeva ruka prema naprijed. 1, 2, 3, 4, 5. Prema natrag. 1, 2, 3, 4, 5. Raširimo ruke, znači kružimo polakticama. Prema naprijed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prema natrag. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Spružimo ruke, stisnemo šake ispred sebe, kružimo sa šakama prema unutra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prema van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro, stavimo ruke na kukove, malo raširimo noge, kružimo sa kukovima, glava miruje u mjestu, kukovi što veća amplituda, što veći krug, prvo idemo znači, u lijevu stranu. 1, 2, 3, 4, 5. U desnu stranu. 1, 2, 3, 4, 5. Ruke ostaju u jesu. Idemo sa kukovima lijevo i desno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malo sada raširimo noge. Ruke su iznad glave, spružene. Radimo pretklon i zaklon. Nabrojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skupimo noge, ruke su na kukovima, radimo iskorake prema naprijed, naizmjenično sa desnom i sa lijevom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponovno smo u sunožnom položaju, ruke su na kukovima, radimo iskorake u stranu. Prvo ćemo krenuti sa desnom nogom, tako da kada iskoračimo desnom nogom, lijeva noga ostane ispružena, nakon toga idemo sa lijevom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, odabrali smo set vježbi za jačanje tijela, tako da smo se bazirali na svaku vježbu za jednu regiju tijela. Mi ćemo raditi po 10 ponavljanja po jednu seriju, s tim da se može raditi znači 3 do 4 serije ovih vježbi. Prvo ćemo raditi vježbe za noge, odnosno za donji dio tijela. Radit ćemo čučeve, tako da će noge biti u širini ramena, ruke će biti u predručenju i radimo 10 čučeva na brojanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sad ćemo raditi vježbe za ramena i za gornji dio leđa. Malo ćemo širiti noge, ispružit ćemo ruke ispred sebe, stisnuti šake. Zamišljamo da imamo veslo u rukama i radit ćemo vježbu veslanje u stojećem stavu. Tako da ćemo povlačiti snažno ruke prema sebi i spadat ćemo lopatice. Lakti su u širini, su u visini ramena. Pripremi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Radimo vježbe za prsa, prednji dio ramena i za tricepse. Znači radit ćemo sklekove. Dolje. Ruke su na dlanovima, ravno ispod ramena, glava je ravna, glava je ispred, tijelo je ravno i radimo sklekove. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Radimo vježbe za trup, idemo svi dolje, bošnjaci. Noge su povijene, pete su na podu, leđa su ravna, ruke su iza glave i sada istovremeno spajamo desni lakat i lijevo koljeno. Tako da približavamo, znači podižemo koljeno i rotiramo tijelo prema laktu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Radimo vježbe za donji dio leđa. Imamo četvrnoške. Istovremeno podižemo desnu ruku i lijevu nogu do paralelnog položaja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Četvrta serija vježbi su vježbe istezanja i relaksacije. Prva vježba koju ćemo raditi bit će tako da ćemo leći na strunjaču, noge su skupljene i povijene u koljenima, spuštamo noge u desnu stranu, okrećemo glavu u lijevu stranu. Vježbe istezanja nećemo raditi na broj ponavljanja, nego na vrijeme, odnosno svaki položaj držimo 8 do 10 sekundi. Druga strana. Dobro, sljedeća vježba, noge su spružene. Vučemo koljeno desne noge na prsa, glava je na strunjači i držimo ovaj položaj 8 do 10 sekundi. Druga noga. Dobro, znači ovo su bile vježbe za istezanje donjeg dijela leđa, istezanje gluteusa, zadnje lože. Sad se okrećemo na prsa. Spružimo ruke i pogled prema gore. Vježbe za istezanje trbušnog zida. Pogled preko desnog ramena. Istežemo kose, trbušne mišiće. Preko lijevog ramena. Dobro. Stežemo prsa tako da kleknemo, ispružimo ruke, idemo u pretklon i spuštamo ramena prema strunjači. Dobro, idemo vježbe za srednji dio leđa. Skupimo noge, skupimo ruke, ispružimo i ruke i noge i podignemo srednji dio leđa prema gore. Glava je na prsima.
Ustanemo se gore, prekrižimo noge i spustimo ruke do strunača. Druga strana. Ustavimo se gore, spužimo ruku ispod sebe i vučemo ruku na prsa. Druga strana. S ovom vježbom istežemo stražnju stranu ramena i leđa. Dobro, malo raširimo noge, ispružimo ruke ispred sebe, prekrižimo prste, okrenemo dlanove prema naprijed, podignemo ruke iznad glave, pogled prema rukama i guramo ruke što više prema natrag i prema gore. Dobro, sad prekrižimo ruke iza leđa. Prekrižimo prste, spružimo ruke, spojimo lopatice i podižemo ruke što više prema natrag. Dobro, ruke su na kukovima, noge su malo raširene, podignemo desnu ruku prema gore i stavimo tijelo u lijevu stranu. Druga strana. Dobro, stavimo ruke za glave i lagano povlačimo glavu prema prsima. Stavimo ruke ispod brade, podižemo glavu prema natrag. Stavimo lijevu ruku na glavu, na tijeme, povlačimo glavu prema lijevom ramenu. Desna ruka na tijeme, povlačimo glavu prema desnom ramenu. I zadnja vježba koju ćemo danas raditi, to je jedna od zapravo i od najvažnijih vježba za slijepe i slabovidne osobe. Ima visoki učinak. Prva stvar, stežemo mišiće prednjeg dijela natkoljenica, odnosno quadriceps femoris. I druga stvar koja je puno važnija je da poboljšavamo ravnotežu kod slijepih ljudi. Ona se može raditi tako ili da je radite bez nekakvog oslonca ili ako neko treba oslonac, lagano dođe do zida, osloni se rukom na zid, podigne nogu prema gore, primi se za stopalo i lagano vuče stopalo prema natrag, tako da podiže koljeno prema nazad. Zatim pusti ruku i proba držati ravnotežu. S ovom vježbom jačamo mišiće u stopalu, mišiće, stabilizatore svih zglobova, od skočnog zgloba, koljena, ova kukova, kralježnice, i s time pospješujemo ravnotežu. Dobro.
Znači u ovom položaju držite koliko god možete, što duže. Druga noga. Bez oslonca. Uvijek se možete malo pridržati ako osjetite da gubite ravnotežu. U današnje vrijeme kada smo se svi okrenuli materijalnom, pogotovo slijepi i slabovidne osobe trebali bi izdvojiti najmanje 30 minuta dnevno da se bave sportom, jer na taj način ulažu u svoje zdravlje.